and his name is John C. Ako ne ide, ne menjaj cilj, menjaj put i način. Ne odustaj. Ako ikad odustaneš od svoje namere, svoga cilja, izgubio si vreme, entuzijazam, novac, samopouzdanje, samopoštovanje, a ako istraješ, što god daje, izaći ćeš sa povećanim samopouzdanjem, povećanim samopoštovanjem i povećanom motivacijom. Ko ti to daje? To je nešto što ne može kupiti. Nema para za koje se može kupiti taj osjećaj koje generiše u čovjeku postignuće. Samopouzdanje također može da se razvije kada znaš šta hoćeš, odlučiš prevashodno sopstvenim naporima, dostigneš cilj i kao nus pojavu imaš povećano samopouzdanje, samopoštovanje i povećanu motivaciju. Mm-hmm.